Dijana Berić najbolje zna koliko je roditelju, čije je dijete oboljelo od malignih bolesti, značajna izgradnja prve roditeljske kuće u Banja Luci. I sama je bila korisnik jedne u Beogradu. Osjećate se kao kod kuće, kaže Dijana, a djeca imaju sve što im je potrebno. Majka sprema ručak, ide u kupovinu dok je dijete također na sigurnom mjestu. Tu su onda poslije podne određene radionice, dolaze učitelji, nastavnici, kao kod kuće. Tu sigurnost djeca oboljela od malignih bolesti imaće i u roditeljskoj kući u Banja Luci. Gradit će se uz objekat pedijatrije kliničkog centra. Najviše problema i danas imaju roditelji oboljele djece koji ne žive u Banja Luci. Predstavljalo je problem prije svega zbog porodica iz unutrašnjosti koje su izlagale dodatnim troškovima liječenja, koje je inače enormno skupo. To je jedna stvar. I druga stvar, bez obzira djetetu kakav komfor u svom stanu obezbijedite ili u tom iznajmljenom stanu, to dijete na neki način izolovano i od svojih vršnjaka, ne ide u školu. Radovi na izgradnji roditeljske kuće trebalo bi da budu gotovi za godinu dana. Sredstva će biti obezbijeđena nizom aktivnosti i humanitarnih dešavanja. Za pola sata na bini koju vidite iza mene nastupit će poznate estradne zvijezde. U 20 časova počinje i donatorsko veče u zgradi vlade. I vi možete biti dio ove humanitarne akcije. Pozovite 1458 i donirajte jednu marku za izgradnju roditeljske kuće u Banja Luci. Za centralne ATV vijesti, Gordana Maksimović.